prije puta. Tamo sam išao na poziv premijera jedne države. Čuo sam se sa predsjednikom države, pozvao u posjet u Hrvatsku. Dakle, to je bio pravi posjet, ali u jednoj ljetnoj formi. Vi me pitate zašto je on, kada smo obavijestili javnost, a to čak i da hoćeš ne možeš sakriti, zašto je on bio tituliran kao privatni, iskreno govoreći, vjerojatno omaška. Sve ovo drugo je, ja bih rekao, bespijekorno napravljeno. Dakle, ja nisam nešto deklarirao kao javno, a znamo smo za taj slučaj, a što u stvari bilo privatno, da sam išao suprotnim putem. Ja sam vam auto koji vrijedi 100.000 kuna i potpuno je legalan, uplaćen je porez na njega, ponudio za 40.000 kuna što je malo više. A nisam vam prodavao nešto što vrijedi 20.000 kuna za 100.000 kuna. Prema tome, ja ne znam šta bih tu više rekao. Dakle, pozvao me premijer jedne države s kojim sam se stvarno susreo, koji me tamo dočekao. Mislim da me dočekala i Hrvatska vojna za slanica. Ne da mislim da mi je ispratila. Veleposlanstvo je s tim da upoznaje to. Zašto sve ovo navodim? Zato što je to sve potpuno suprotno od onog jednog slučaja prije nekoliko godina koji se ticao moje prethodnice za koju sam rekao da je neću kritizirati i neću i ne ulazim u detalje u meritu tog tadašnjeg slučaja, ali tamo je zaista sve bilo suprotno. Ja sam išao u službeni posjet koji smo greškom, ja preuzimam odgovornost, deklarirali kao privatno što on naprosto ne može biti. U biti jedino privatno što ja vidim u svom kretanju, ne znam, kad odem na skijenju u Austriju ili u Sloveniju, to je zaista privatno, ali i tada je o tome obavještena austrijska služba Hrvatskog veleposlanstva, dakle se stvari privatno ne mogu kretati. Meni je stalno policija oko mene, kartan vojska i još jednom, dakle, moj odlazak u Albaniju i nije zadnje takve vrste i nije jedino mjesto gdje sam bio pozvan ovo ljeto i nije zadnji puta na tom brodu, bit će za nekoliko dana ponovno, samo će netko doći kod mene. To je državni posao, to je moja dužnost i ispričavam se na omašci. Kao što znaju reći, pao sam nominacija u ovom slučaju non nocet, dakle kriva nominacija ne bi trebala štetiti, neka šteta. To je sve. Dokumentacije mi je nemamo u stvari. Ako mislite na putni nalog za predsjednika Republike, u ovom uredu to se ne izdaje. Prvo zato što ne bi moguće ko bi pisao putni nalog predsjedniku Republike. Sjećate samo priče sa putnim nalozima, ali ima drugi razlog. I nisam to smišljao na ovakav način, ali tako je ispalo. Bio sam 6 puta do sada izvan Hrvatske, dakle, ja ne uzimam devizne dnevnice. Zato je nekako putnog naloga. Jedini motiv za putni nalog predsjednika Republike, koji potpisuje pretpostavljen predsjednik ureda, je da uzmeš dnevnicu. Drugim riječima, da se isplatiš dodatak na plaću, u iznosu od 70 eura dnevno, koji bi trebao služiti dnevnica za podmirenje nekih stvarnih troškova. Znate što je dnevnica. Ali ja vam tvrdim sljedeće, da se odrazine državnog tajnika, preko svih ministra, premijera do mene, dnevnica, dakle isplaćivanje dnevnice, formalno po zakonu, tom razlogu dužnosnika u stvari džeparenje državnog proračuna. Jer znate, tamo su svi troškovi podmireni, na strani, dakle ja nisam nikad bio u situaciji da mi treba i jedan jedini euro. Još kad sam budući ministar bio u vanjskim poslovima, to je sve ekstra prihod. Prema tome, neću reći da mi je drago da ova tema otvorena, tako se dogodilo. Dakle, pitajte druge dužnosnike zašto se isplaćuju dnevnice. Ja sam to radio kao premijer, bilo mi je stalno čudno. Sam došao ovdje i rekao sam to mora prestati. Zato nema ni putnog naloga. Ali moj boravak tamo je fizička činjenica. Ali služi za evidenciju, ne sam ne služi za evidenciju, ja sam predsjednik Republike. Nikakva evidencija. Ja nemam radno vrijeme, moj radno vrijeme 24 sata, ja nemam godišnji odmor. Ja očito moram boraviti i premijer također u državnoj rezidenciji, zato što imam osiguranje. Ono krema kad mi maknete osiguranje, kad to ne bude zakonska obaveza, ja mogu u kuću koju su mi roditelji, odnosno otac ostavio, ali tamo nemam mjesta za osiguranje. Oni moraju biti po hotelima kojih nema u blizini, dakle državne rezidencije i služe tome da se tamo koji tjedan ili dan godišnje smjeste osobe najviše kategorije zaštite. A ne, ja sam bio u službenom i privatnom posjetu koji sam išao brodom od
80 metara, sa 10 mornara i sa zamjenikom zapovjednika Hrvatske mornarice na tom istom brodu, koji je večerao sa hrvatskim ambasadorom u Tirani, koji je cijelo vrijeme za sve